Dragi gledatelji, dobar dan i pozdravljam vas iz Europskog parlamenta u Briselu. Dobrodošli u 29. epizodu podcasta Croatia First. Ako niste se već pretplatili, molim vas to učinite sa klikom na YouTube stranici. Danas mi je veliko zadovoljstvo što mogu pozdraviti u goste Antu Gotovinu koji je tu došao iz Zadra. Ante, dobar dan. Dobar dan, hvala vam na vašem pozivu. Ante je govorio danas na jednom saslušanju na Odboru za ribarstvo na temi jačanje konkurentnosti u sektorima ribarstva i akvakulture, smanjenjem birokracije i administrativnog opterećenja. Ante, svi smo slušali tvoju prezentaciju, sam si u tom sektoru, znaš s kojim problemima se suočavate na svakodnevnoj bazi. Važan je povod da možete iz prve ruke to iznositi u Briselu pred ljudima koji odlučuju. Počeo bi sa ovim Europskim fondom za pomorstvo i akvakulturu. Namjenski fond. Koliko vam pomaže u vašem poslu? Europski jedinstveni ribarstveni fond je značajan fond za ribarstvo i akvakulturu. Naša kompanija Pelagos Net Farm, mi smo akvakultura plavoperajne tune i također isto i u ribarstvu imamo naše plivarice i fond kao sam što sebe predstavlja, što ulazi sve, je jedinstven po tome što donekle ublažava strukturalne pritiske s kojima se sektor suočava putem kompenzacijskih mehanizama. Na današnjoj javnoj raspravi mi smo bili pozvani da istaknemo administrativne prepreke koje su nametnute od strane Europske komisije u njihovom vrlo dobro poznatom CFP, Common Fisheries Policy regulacije, koje se odnose na obvezujući, na primjer, iskrcaj i ostale regulacije koje su postavljene za zaštitu, odnosno za održivost marinog ekosustava i također za održivost ekonomske stabilnosti sektora. Da. Ovaj obavezni iskrcaj možete približiti gledateljima o čemu se tu radi? Ukratko ću se samo nadovezati. Iskrcaj po tom istom uredbom, to je odstupanje od 10%. To se odnosi kada naši brodovi ulove, nakon ulova određenih količina, su primorani prijaviti putem e-očevidnika količinu, ali ne samo količinu, nego i također isto odstupanje po vrstama i po veličini ribe. Da. I kapetani trebaju unijeti točan podatak po tom pitanju odstupanja, ali to se sve temelji na procjeni. Da. Stoga sam danas i spomenuo da to u uvjetima kada smo na moru, je na moru uvijek nepredvidivo vrijeme, kapetan u slučaju lošeg vremena, nepovoljnih uvjeta, treba paziti na sigurnost posade sebe, naravno imovine kompanije i broda, da bi sigurno plovio luku. Njemu u tom periodu tada ne može se u potpunosti koncentrirati na prijavu tih podataka i bilo kako to odstupanje krivo procjeni 24 sata naknadno mi to trebamo prijaviti, nam vrši dodatan i financijski pritisak jer to rezultira nenamjernim prekršajima koje zapravo rezultiraju financijskim penalima. Skupi, da. Meni se to čini kao dobar primjer. Ja vidim u svom radu da mnogi koji redovito komentiraju stanje u ribarstvu zapravo nemaju pravu sliku, niti su u dodiru sa stvarnošću. Mislim da
ovo saslušanje služi upravo da bi čuli ovakve stvari. Dakle, prvo, nešto je obvezujući, ali u primjeni gotovo nemoguće na pravi način ispoštovati, a sa sobom vuči mogućnost kažnjavanja i slično. Dakle, vi kao netko koji ste u tome i to vam je posao, možda bi bilo najbolje ne samo to učiniti fleksibilnijem, nego uopće razmotriti koliko je to realno imati kao jednu obvezu prema svima vama, ribarima. Tu vidimo jedan veliki jaz u njihovom okviru regulacija i praktične primjene na terenu. Da. Je zapravo nemoguće precizno odrediti, još to procijeniti. Uz najbolju volju. Uz najbolju namjeru, volju i tu dolazi do tih problema. Zato smo mi i predložili ili da se poveća toleranca, odnosno ta marža tolerancije da se poveća ili da se omogući ribarima da se na tlu, odnosno u luci ili u preradi prvo sortira, procesuira riba, pa da se sortira i da se onda u roku 48 sati do 72 sata prijavi putem fleksibilnijeg načina, odnosno prozora. Tada trenutno se koristi e-očevidnik na brodu. To bi nam uvelike olakšalo bi nam naše radnje, odnosno ribolovnu operaciju. Povjerenik za ribarstvo Kostas Kadis je posjetio Hrvatsku prošle jeseni. Bio je i kod vas u Pelagos. Vidio je povjerenik na licu mjesta što radite. Vi se bavite i preradom ribe, ne samo uzgojem tuna, nego i dodatne vrijednosti, recimo, za taj proizvod. Možete nam opisati kako to ide, taj dio posla? Jeste zadovoljni, zapošljavate više stotina ljudi? Kakvi su uvjeti dole u Zadru? Uvjeti su... mi smo nastupili u scenu, odnosno 2013. godine. Mi smo od 2013. godine značajno smo rasli i razvijali se zajedno i sa partnerskim kompanijama i mi imamo negdje 150 zaposlenih u firmi. Kada se zapravo pogleda, mi kontroliramo cijeli proces proizvodnje. Da. Od samog uzgoja, uzgojnih kapaciteta, imamo kaveze na Balabri, plaoperane tune, imamo vlastite brodove koje love sitnu plavu ribu, koji imaju kvotu na sitnu plavu ribu, kao što imaju kvote na plaoperanu tunu. I taj cijeli proces, odnosno krug proizvodnje, mi osjećamo, na svim tim poljima osjećamo te administrativne prepreke koje koštaju, koje rezultiraju visokim administrativnim troškovima, koje nas dovode jednostavno u loš financijski položaj, gdje je nama zapravo kao industrija nemogućeno da možemo izdvajati više za plaće ljudi, čime automatski smo i kao sektoru na tržištu rada smo manje interesantni i svjedočimo starenju naših ribara koji zapravo ne vidimo sad trenutno da će se generacijska obnova dogoditi uskoro, ali trebali bismo raditi na tome da isto također putem mehanizama, putem da izađemo u susret isto kao industrija, povežemo se sa sveučilištima, da objasnimo kako je naša industrija. Ona je kompleksna, ona je teška, ali izazovna je i dosta je zanimljiva. Tako da to je nekakav naša namjera. Ono što sam se htio isto također, samo sam se htio osvrnuti na današnju javnu raspravu, smo isto također spomenuli da modeli kvota koji se primjenjuju, odnosno po kojima se zapravo dijele kvote, praćenje ribljih stokova,
Dosta se počelo novih stvari događati unazad par godina. U Jadranskom moru. Na Jadranskom moru specifično, gdje ti modeli nisu još, ne broje još kao relevantan parametar klimatske promjene, odnosno reperkusije klimatskih promjena. Da. Od rasta temperature more, a također koja utječe na nedostatak planktona, na fenologiju, koja rezultira samim time da je nestašice sitne plave ribe. I sad mi živimo u jednom paradoksalnom vremenu gdje su nam nametnute visoke regulacije po pitanju kvota. Kvota nikad nisu bile manje, a nedostatak ribe nikad nije bio veći. Što zapravo upućuje na to da trenutne mjere i modeli s kojima oni koriste za praćenje stokova se trebaju izmijeniti. Treba se korigirati i trebaju se uzeti u obzir ti parametri klimatske promjene, odnosno njene reperkusije, koje također isto svjedočimo i drastičnom povećanju predatornih vrsta na Jadranu, koje sada, kada pogledate, uz administrativne pritiske s kojima se suoči sektor, također imamo i taj ekološki pritisak, novi moment na koji mi ne možemo, jednostavno nemamo mehanizme, niti ne možemo na to sami utjecati. Ali itekako bi nam doprinijelo da se kroz ublažavanje nekih mjera koje su kontraproduktivne, koje samo su sebi svrha i stvaraju bespotrebne administrativne troškove i čine nam veći financijski teret, da to bude prva stepenica ukidanjem tih mjera koje nisu doprinijele ničemu, ne služe, bi koristile nama industriji da možemo izdvajati i da možemo razvijati našu industriju. Da, ako mogu reći iz svog iskustva ovdje kao eurozastupnik, sama Europska komisija ponekad izgleda kao svrha sama sebi. Ima ih jako puno, oni se bave time, nemaju baš spremnost mijenjati ovaj regulatorni okvir. Vrši se pritisak već duže vrijeme i teško ide. Uz to bi još rekao, što se tiče moje političke grupacije, Evropski konzervativci, mi smo uvijek na strani ribara, interese vašeg sektora. Imamo kolege iz drugih grupacije, ispada da se više brinu za patnju riba i kakvo je stanje s njima, nego za interese konkretnih ljudi koji žive od toga i prehranjuju sve nas. Tako da u Europi neke stvari su otišle po mom sudu predaleko i trebamo vratiti se zdravom razumu. Ribari najbolje cijene što je riba, što je tuna, što je mala plava riba. Tako da mi smo za očuvanje okoliša, mora naših i slično. Jadransko more je naše veliko blago, ali trebamo očito nešto promijeniti da bi i drugi mladi ljudi uopće se usudili ući na poslovni plan i baviti se time, jer meni se čini da je jako teško. Za 10 godina možemo ostati bez ribara. Sve ih manje ima, jer naravno na obali imate druge grane koje su možda interesantnije mladim ljudima. Što bi poručili što se toga te budućnosti tiče? Ako mi imamo budućnost, uvijek će se loviti riba, uvijek će se proizvoditi riba. To smo zato i danas i prije samog početka prezentacije sam napomenuo. Ja mislim da je uvijek potrebno isticati bitnost sektora. Koliko je bitan sektor. Da. To je vitalno važan sektor u Europskoj uniji. A to nije sekundarni sektor. Točno. To je sektor koji pruža izbor ribljih proizvoda, hrane, resursa koji itekako doprinose u vremenima krize. Dobavljamo hranu. Zdravu hranu. I također zdravu hranu, promičemo zdravu hranu. Naš je
interes da zajedno u suradnji sa zakonodavnim tijelom, Europskom komisijom, imamo konstruktivnu raspravu i da sve buduće regulacije, mjere koje će oni postavljati trebaju biti prije iskoordinirane dobro i pregledane od strane industrije. Točno. Znači, ekološka održivost treba biti u skladu i sa socijalno-ekonomskom stabilnošću. Točno. To je ključ onoga što govori članak 2 u CFP regulaciji, zajedničkoj ribarstvenoj politici. Na takav način mi smatramo da možemo jačati našu industriju koja je trenutno, nažalost, kada se pogleda na vlastitom tržištu EU-a, mi smo u podređenom položaju. To isto također svjedoči podatak da preko 60% skoro 70 uvoza je ribljih proizvoda iz trećih država. Dok mi sami riblji proizvođači, europski riblji proizvođači, držimo negdje 40% tržišni udio. Treba to promijeniti. To se treba promijeniti na način jer mi ne možemo ponuditi konkurentne cijene s obzirom na našu troškovnu efikasnost. To nam slabi našu, te sve mjere nam slabe našu troškovnu efikasnost proizvoda i stavljaju nas u podređeni položaj. I nama bi trebalo biti važno, isto također Europskoj komisiji, da u vremenima kada je geopolitička nesigurnost koje svjedočimo, treba jačati proizvodnju, treba jačati izvor hrane. Jedinstveni ribarstveni fond koji je samo za ribarstvo, akvakulturu i pomorstvo, on se ne preklapa sa drugim fondovima. Jedinstveni fond koji ima mehanizme potpora unutar sebe. Trenutno ublažava donekle, ne može pokriti sve te troškove, ne može kompenzirati sve te troškove. Ali opet nas održava na nekakav način, jer kroz sve te godine s kojima se suoči sektor, to su zapravo nisu nekakve novonastali izazovi, nego to se već provlači duži niz godina. Mi možemo utjecati na administrativne prepreke, na klimatske promjene, reperkusije teško. Evo, Ante, još jednom, bila mi je čast te ugostiti u Briselu. Mislim da smo iskoristili na najbolji način ovu priliku. Sve ću učiniti da one prijedloge konkretne koji su izrečene, da se i to implementira. Biće tu dosta truda i posla, ali ja sa svoje strane mogu obećati da ću ustrajati u tome. Tu sam vaš zastupnik, ne samo vaš, nego i sve ribare, tako da drago mi je da ste izdvojili vrijeme, da ste uspjeli doći u Europski parlament i evo, do sljedećeg susreta u našoj lijepoj domovini. Ja bih se samo još htio nadovezati, hvala vam lijepa i reći manje mjera i više poticaja na razvoj industrije. Hvala vam lijepa, vama i vašim gledateljima. Evo, dragi gledatelji, to je bio podcast Croatia First sa našim gostom Antom Gotovinom. Jedna posebna emisija, recimo tako, posvećena tematici ribarstvo, vrlo važna grana za našu zemlju. Do sljedećeg susreta, pozdrav iz Brisela.